gdje su legende i priče ispisane na perzijskim tepisima, gdje se kupuje u najvećem natkrivenom bazaru na svijetu, a ljubaznost ljudi nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Iran. Jedinstvena iranska arhitektura i kultura, ali i kaotičan promet te neobična pravila kažnjavanja prekršaja za domaće i strance, samo su dio putopisne priče riječkog pustolova Vitomira Maričića. Bio on sasvim jednostavan ili raskošno ukrašen, perzijski tepih daleko je najprepoznatljivije umjetničko dostignuće Irana. Jedna ovakva prodavaonica tepiha na popisu je mjesta koje u Iranu morate posjetiti. Perzijski tepih kao jedan pojam općenito u kulturi, meni poznat još iz crtića najviše i oni leteći tepisi. Tamo su na vrlo visokim cijenama, čak i postoji leteći tepih sa sjevera Irana. Svaki tepih ima neku svoju priču i te priče idu u neslučajne daljine, a isto tako i cijene. Pa tako 50 do 70 eura ćemo platiti jedan mali tepišić koji možemo jedva sjesti na njega. Ako si ne možete priuštiti bogato urešen tepih, Iranci imaju rješenje i za klijentelu nešto pličeg džepa. Alternativa nekim tepisima, pogotovo letećim tepisima, bi bile neke tkanine koje su onda nekim pečatima obojane, a nisu skroz ručno rađene. Isto je zanimljiv suvenir, puno je lakši za odnijeti u aviona i puno jeftiniji. Poželite li u Iranu obaviti veći shopping, imajte na umu ove smjernice. Iran je jedna zanimljiva zemlja, jedan potpuno zatvoren sustav i tamo možete zaboraviti stvari kao kartično plaćanje. Naravno, za sve postoje iznimka, pa tako postoje dućani koji su registrirani u Dubaju, pa ipak možete provući karticu za jedan dobar tepih ili tako nešto. Slično tome, i alkohol je zabranjen. Ni službeno nigdje nećete ni dobiti, niti kupiti alkohol, ali postoje privatni partiji gdje ima alkohola, rekao bi čak i više nego kod nas i gdje se lako odaje takvim užicima. Zahvaljujući ljepoti arhitekture, kulture i umjetnosti koja seže čak 7000 godina unatrag, Iran je mnogima omiljeno turističko odredište. Tomu uvelike pridonosi i nevjerojatna ljubaznost ljudi. Nas je šokirala prva tri dana, ali lako se na to naviknuti. Naime, nije uopće neobičajeno da vas čovjek sam upita da li vam treba kakva pomoć na cesti, a onda provede 6 sati s vama da bi vas proveo do nekih znamenitosti, čak vam i platio večeru, radio društvo, našto s vama sutra, ponudio vam prijevoz i tako to. Priča kaže da je bazar u glavnom gradu Teheranu najveći bazar na svijetu. Pa smo tu činjenicu provjerili i stvarno izgleda da to je najveći natkriveni bazar na svijetu. Uvijek sam mislio da je to Grand Bazar u Istanbulu. Iako je ovaj veći, moram priznati da me Grand Bazar u Istanbulu puno više impresionirao, a sad kakve su cijene i što se gdje može naći, nismo imali vremena za istražiti svih 10 km tih ulica, međutim vjerujem da ima svašta. Ono čime se u Iranu baš i ne mogu pohvaliti je regulacija prometa. Morate biti vrlo snalažljivi samo kako biste prešli ulicu. To je dosta kaotično i treba pripaziti kod svakog prelaska ceste. A zanimljiva je činjenica da oni imaju 50% popusta, kako smo mi u šali to rekli, na pregažanje stranaca. U slučaju da pregazite čovjeka iz Irana, platit ćete punu cijenu kazne, da tako kažem. A ako pregazite stranca, platit ćete samo 50% jer ne morate platiti neka davanja njegove rodbine. No, kad se na vagu stave svi plusevi i minusi, Iran svakako vrijedi posjetiti. Preporučam je da si uzmete dovoljno vremena za to jer se radi o ogromnoj zemlji sa pregrš toga za vidjeti, a ono što će vam definitivno biti olakotna okolnost je izrazito jeftin način putovanja. Autobusi su nezamislivo jeftini za nas Evropljane. Ako još niste, predlažemo da čim prije upoznate Iran, jednu od najstarijih i najponosnijih civilizacija. Putujte, uživajte, stvarujte svoje snove i ciljeve i pozdrav iz Irana. Zanimljivosti imamo i u nastavku In magazina. Budite uz nas nakon reklama.